Sigfrido Ranucci meta je pokušaja napada upravo zato što je radio svoj posao. Razotkrivao korupciju, zloupotrebu moći i nepravilnosti. Njegova hrabrost podsjeća nas na ono najvažnije. Sloboda medija nije zajamčena kad novinari mogu govoriti, nego kad to mogu činiti bez straha. Mi stalno poručujemo, nema mjesta zastrašivanju novinara u Europskoj uniji. Međutim, prema podacima Europske federacije novinara, samo u prvih 6 mjeseci ove godine zabilježeno je 709 slučajeva kršenja slobode medija. To nisu izdvojeni incidenti, to je obrazac koji zabrinjava. Ubojstvo Dafne Caruane Galicije na Malti, o njoj smo govorili nešto ranije danas. Atentat na Jana Kuciaka u Slovačkoj i sada pokušaj napada na Sigfrida Ranuccija podsjetnici su da nema demokracije bez slobodnog novinarstva. O onom slobodnom takozvanom novinarstvu u Srbiji govorit ćemo nešto kasnije danas. Zato pozdravljam inicijativu Europske komisije za Europski zakon o slobodi medija, koji prvi put jasno utvrđuje da države članice moraju jamčiti neovisnost novinara, zaštitu izvora i transparentnost vlasništva nad medijima. Sigfrido Ranucci je preživio, ali ono što moramo osigurati jest da sljedeći novinar ne mora biti heroj kako bi radio svoj posao.